grada Đurđevca, gospodina Hrvoja Radišija, predsjednika gradskog vijeća grada Đurđevca, gospodina Željka Lackovića, predsjednicu udruge gradskog društva osoba s invaliditetom, gospođu Đurđu Dujković, tajnicu udruge gradskog društva osoba s invaliditetom, gospođu Mirjanu Šanca, direktora tvrtke Bistre, gospodina Krešina Jakovjanica, direktora tvrtke Centra za urbanizam i projektiranje, gospodina Darijana Beraca, prisutne goste te predstavnika medija. Danas se potpisuju ukupno dva projekta Centra za osobe s invaliditetom Đurđevci. Za rekonstrukciju objekta zadužena je tvrtka Bistra, dok će stručni nadzor građana i koordinator zaštite na radu vršiti tvrtka Centar za urbanizam i projektiranje. Projekt Centar za osobe s invaliditetom Đurđevac prijavljen je na javni poziv 15. listopada 2019. godine. Korisnik projekta je gradsko društvo osoba s invaliditetom Đurđevac. Ugovor za radove vrijedan je 24.744.432,72. Projektom je osigurano 14.831.494,68 iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Provedbom planirane rekonstrukcije privodi se namjeni aktivni objekt u centru grada Đurđevca s ciljem uspostave dvije nove socijalne usluge, prevencije i institucionalizacije. Objekt za organizirano stanovanje za osobe s invaliditetom imat će kapacitet minimalno 30 osoba. U ostatku navedenog kompleksa ponuda će se dopuniti komplementarnom uslugom poludnevnog i dnevnog boravka za osobe s invaliditetom koje nastavljaju život u obitelji, ali i za starije i nemoćne. Obnovljeni objekt uključivat će minimalno 141 infrastrukturnu jedinicu. Ova investicija, osim rekonstrukcije, obuhvaća uređenje okoliša, opremanje zgrade i nabavu vozila prilagođeno osobama s invaliditetom. Sve projektne aktivnosti provest će se najkasnije do 14. svibnja 2023. godine. Nešto više o samom projektu reći će nam gradonačelnik gospodin Hrvoje Jakovčić.